Još treba imati na umu također i teritorijalni koncept. Dakle, ovdje možete vidjeti zapravo taj srednjovjekovni teritorijalni raspored Slovinja, Hrvatske i Dalmacije, negdje u prvoj polovici 15. stoljeća, s tim da su se sve te zemlje tijekom srednjeg vijeka zapravo nazivale jedinstvenim nazivom Slavonija. Pritom treba imati na umu da je to srednjovjekovna Slavonija, dok današnja Slavonija, ako danas mislimo potpuno Slavonija, zapravo pripada tek novom vijeku, odnosno periodu 18. stoljeća. Naravno i Dalmacija je tada bila puno uži pojam, odnosila se samo na ove jadranske otoke, odnosno neke primorske gradove i njihovo komunalno područje, a prostor između se odnosio na Hrvatsku, to je bio središnji dinarski prostor, otprilike od Kupe pa do rijeke Neretve. I ovo je to znamenje koje se zapravo odnosilo u službenom smislu na sve te zemlje tijekom cijeloga srednjega vijeka, dakle sve do Krbavske bitke. Kasnije dolazi do pluralizacije tih različitih znamenja, odnosno nastanka posebnih zastavnih grbova s jedne strane Hrvatske, s druge strane Slavonije, to je novovjekovne kraljevine Slavonije i kraljevine Dalmacije. Evo ovdje je jedan schematski prikaz zapravo geneze grba s 3 leopardove glave, to je početak te geneze koji se odnosi na dinastiju Arpadovića koja je vladala kraljevstvom Hrvatske i Dalmacije već od početka 12. stoljeća. Naime, Bela III je negdje u drugoj polovici 12. stoljeća bio taoc na Bizanskom dvoru, a ujedno je bio i herceg Hrvatske i Dalmacije. I boraveći na Bizanskom dvoru je naravno i preuzeo neka znamenja koja su se tamo koristila, a to se posebno odnosilo na lavlji lik. Dakle, lavlji lik je tu imao značaj recimo jednog kršćanskog simbola koji je upućivao na pravednost vladara i druge asocijacije, a s druge strane je preuzeo i ovaj patrijaršijski križ koji je zapravo označavao duhovnu vlast. Tako da su ova dva elementa, ili lav u hodu s frontalno okrenutom glavom, isplaženim jezikom, kako vidite na jednom primjeru Belinog novca, kao i s druge strane ovaj dvostruki patrijaršijski križ zapravo označavao svjetovnu i duhovnu vlast vladara. Vrativši se u Ugarsku, odnosno Hrvatsku i Dalmaciju, Bela je i primijenio te simbole u svojoj dvorskoj kancelariji, a to su preuzeli njegovi sinovi Emerik i Andrija, koji su također jedno vrijeme bili hrvatsko-dalmatinski hercezi i postavili su te lavove u hodu na svoje osobne grbove. Kao što vidite, zapravo njihovi grbovi su nastali kombinacijom grba Aragonaca i ovog simbola lava u hodu, s tim da je recimo tih lavova naravno bilo više. U početku na Emerikovom grbu čak 9, a na grbu njegovog brata Andrije 7. Osim toga, oni su taj simbol stavljali na svoj novac. To su poznati hrvatski frizatici, kasnije slavonski banovci, tako da se zapravo na tim slavonskim banovcima nalazi upravo taj lav Arpadovića, a ne kuna kao što je to recimo uvriježeno u hrvatskoj historiografiji, što zvuči logično, budući da je to zapravo bio dinastički simbol Arpadovića, odnosno njihove loze. Bitno je isto napomenuti da su hrvatsko-dalmatinski hercezi koji su vladali kraljevstvom Hrvatske i Dalmacije u kraljevo ime, najčešće bili kraljeva braća, mlađa braća ili sinovi. Tako da je zapravo taj simbol lava bio dinastički simbol, koji je na posljedku prešao i na teritorij kojim su oni vladali, odnosno na prostor kraljevstva Hrvatske i Dalmacije. Evo ovdje vidite nastavak tog schematskog prikaza s nekoliko primjera na različitim vrstama novca. Zanimljiv je ovaj središnji primjer, dakle, 3 lavih glava koje su spiralno povezane u formi 3 skiliona, tako da one profilno izgledaju kao lavlje glave, kao što možete vidjeti na onom desnom primjeru, međutim, kada se one povezano gledaju, u ovom središnjem primjeru izgledaju kao jedna leopardova glava sa, dakle, ako možete primijetiti, s 2 oka ili isplaženim jezikom. To je nekakva vizualna igra, poprilično zanimljiva, s obzirom da je upravo ta leopardova ili heraldički leopardova glava izabrana kao simbol hrvatskih hercega, kao što možete vidjeti na ovom primjeru pečata hercega Bele iz 1268. godine.
Dakle, bitno ovdje naglasiti da ako laviju glavu promatramo frontalno, dakle en face, to se heraldičnom terminologijom naziva leopardovom glavom, iako ona likovno izražajno zadržava izgled lava. Međutim, u heraldici se naziva leopardom. S druge strane, ako je prikazana profilno, tada se i heraldičkom terminologijom naziva lavijom glavom. Ovdje možete vidjeti pri dnu ovog prikaza, dakle, slavonske Banovce s istim likom lava u hodu, koji sam, kao što sam rekao, do sada smatrao punom, kao i neke likovne prikaze iz nekih grbovnika, odnosno drugih izvora, o čemu ću nešto više reći evo sada. Primjerice, ovdje možete vidjeti upravo taj pečat hercega Bele iz 1268. godine, na njegovom štitu se uočava ta dakle, lavija, odnosno heraldički leopardova glava s isplaženim jezikom, koja i ovdje u ovom primjeru ima neke antropomorfne karakteristike. Ovdje je uvećan onaj primjer s tog novca gdje imamo laviju glavu u formi tri lavije glave u formi triskeliona koja pod određenim putom izgleda kao jedna leopardova, heraldički leopardova glava. Ovdje je možda zanimljiviji prikazi. Ovaj središnji prikaz je naravno izvorni, originalni prikaz jednog od grbovnika i to francuske provenijencije s kraja 13. stoljeća, dok ovdje lijevo desno vidite rekonstrukcije pojedinih grbova, s tim da je ovaj prikaz lijevo zapravo prava rekonstrukcija, jer u tom grbovniku grb, pretpostavljam, kralja Dalmacije nije naslikan, nego je opisan, odnosno heraldičkom terminologijom glazoniran. Dakle, dok ovdje s desne strane možete vidjeti zapravo kako su te leopardove glave izgledale u toj antropomorfnoj verziji, dakle zapravo ženskih glava s krunama. Evo, ovdje još jedan izvor, također s kraja 13. stoljeća, jedna varijanta djela Uništenje Rima, gdje je uz šator sina ugarskog vojvode prikazana upravo zastava s tri leopardove glave isplaženih jezika, a takav motiv uočavamo i na štitu jednog od ovih okrunjenih konjanika u istome dijelu. Napominjem da je dakle, herceg Hrvatske Dalmacije najčešće bio sin ugarskog kralja, tako da je i ova referenca, dakle, sin ugarskog vojvode, upućuje zapravo na koga se taj znamen odnosio. To je bio osobni grb hrvatskog hercega, odnosno ukoliko herceg kraljevskog roda nije bio imenovan, to bi bio grb bana cijele Slavonije. Pod pojmom cijele Slavonije opet mislim na sve krajeve od Drave do Jadrana, ne na panonske dijelove današnje Hrvatske. Ovdje su još neki prikazi iz pojedinih grbovnika, nastalih od 13. pa sve do 15. stoljeća. Ova lijevo slika je naravno rekonstrukcija, dok su ove dvije dakle, slike s desne strane izvorni prikazi. Ovdje u sredini možete vidjeti kako su recimo te lavije glave, odnosno leopardove glave, izgledale u toj muškoj antropomorfnoj varijanti. Dakle, jedan primjer iz jednog njemačkog grbovnika, dakle ovaj sasvim lijevo je engleski, zatim njemački i opet engleski grbovnik. Dakle, napominjem da su ovi najraniji prikazi hrvatskih grbova zapravo sačuvani u zapadno-europskim grbovnicima, jednostavno u Hrvatskoj nema nekih sačuvanih izvora koji bi o tome svjedočili. Najraniji prikaz grba sa tri leopardove glave je zapravo ovaj kameni prikaz iz Ostrovice, koji možete vidjeti ovdje na vrhu ovog schematskog prikaza, ovdje u malo većoj rezoluciji, dok prije toga zapravo nemamo nikakvih svjedočanstava, međutim, evo, zahvaljujući tome što su mnogi od ovih izvora zapravo u zadnje vrijeme digitalizirani, moguće ih je bilo istražiti, uvjeriti se što se sve u njima nalazi. Evo, primjerice, ovdje je isto jedan zanimljive minijature kasarskog rukopisa iz prve polovice 14. stoljeća. Dakle, prikaz jedne bitke u kojoj se sukobljavaju snage tadašnjeg cara Svetog Rimskog carstva iz dinastije Wittelsbach i njegovog habsburškog konkurenta, s tim da su na habsburškoj strani ratovali čete ugarsko-hrvatskog kralja Karla Roberta Anžuvinca. I upravo ovdje dakle, vidite na jednom od štitova tih dakle, ugarsko-hrvatskih snaga taj lik dakle, leoparda, odnosno heraldičkog leoparda s isplaženim jezikom. Ovdje se malo bolje vidi, a zanimljivo je da upravo te godine kada
se ta bitka odigrala, dakle 1322. godine, nije bilo hercega kraljevskog roda, nego je herceg, to je funkciju hercega obnašao ban cijele Slavonije, koji je tada bio iz mađarskog roda Aba, a upravo grb toga roda vidimo ovdje u pratnji ovog viteza na čijem štitu očavamo hrvatsko-dalmatinski herceški grb. Tako da, recimo, taj detalj podupira ovu teoriju da je zapravo to bio osobni grb hrvatsko-dalmatinskih hercega, odnosno funkcijski grb, ukoliko nije bio, to jest ban cijele Slavonije, ukoliko herceg kraljevskog roda nije bio imenovan. Bitan element u daljnjoj primjeni, odnosno uporabi ovog grba, je razdoblje Žigmunda Luksemburškoga, koji je nastojao zapravo taj hrvatsko-dalmatinski zemaljski grb što više prilagoditi svom vlastitom dinastičkom grbu Luksemburgovaca, na kojem je prikazan crveni lav u propnju, dakle zlatnog ispaženog jezika, na štitu sa srebrno-plavim grijedama, tako da je Žigmund Luksemburški tijekom svoje vladavine preorijentirao glave iz ovog, recimo tako, leopardovog položaja u laviji, to jest iz frontalnog u profilni, a došlo je do zamjene dakle, boja na polju štita od plave prema crvenoj. Dakle, crvena boja asocira na boju tog lava u propnju, zatim boja ispraženih jezika je postala plava, što opet asocira na grede iz luksemburškog grba i sam lavi lik, sada već lavi lik je srebren, odnosno bijeli, što opet asocira na štit grba Luksemburgovaca. Međutim, taj grb koji je u vrijeme Žigmunda Luksemburškog zapravo stekao taj zemaljski značaj, teritorijalni značaj grba Hrvatske i Dalmacije, je nakon njegove smrti zanemaren, odnosno opet se počela primjenjivati ona stara varijanta sa zlatnim leopardovim glavama na plavom polju crvenih ispaženih jezika, kao što vidite na ovom primjeru iz perioda kraja Matijaša Korvina, druge polovice 15. stoljeća. Ovdje možete pobliže vidjeti neke primjere te luksemburške, odnosno Žigmundove intervencije u heraldičko znamenje grba Kraljevstva Hrvatske i Dalmacije. Ovdje u sredini, to je sasvim lijevo je ovaj spomenuti grb iz Ostravice, gdje još uvijek imamo leopardove glave i to je još uvijek osobni grb hrvatskog hercega. Međutim, početkom 15. stoljeća to postaje zemaljski grb Hrvatske i Dalmacije. Ovdje ga vidite na četvrtom polju složenog grba koji zapravo se odnosio na Žigmundov grb u grbovniku Gelre, nastao početkom 15. stoljeća, a sasvim lijevo su ilustracije iz rukopisa Kronike Sabora u Konstanci, koja je također nastala u prvim desetljećima 15. stoljeća i vidi se zapravo ta stilizacija tih lavih glava na crvenom polju. Ovdje su još neki primjeri iz drugih varijanti tog grbovnika Kronike Sabora u Konstanci kao jedan primjer s jednog Žigmundovog pečata. Bitno je također napomenuti da su se ove varijante, to jest isti grb u istim heraldičkim dijelovima, primjerice u ovoj kronici, ponekad pripisivali Dalmacija, ponekad Hrvatskoj. Dakle, tako da to zapravo upućuje na kolebanje sastavljača tih grbovnika, to jest oni nisu znali zapravo kojoj bi zemlji taj zamen pripisali, što upućuje na njihovu zapravo nerazlučivu povezanost u to doba. Kasnije dolazi do njihovog razdvajanja, odnosno nastanka posebnog grba Hrvatske, odnosno Dalmacije. Evo ovdje još nekoliko primjera, ilustriranih primjera grba, zemaljskog grba Kraljevstva Hrvatske i Dalmacije sve do kraja 15. stoljeća. A krajem toga perioda zapravo dolazi do pluralizacije heraldičkih znamenja, dakle službene pluralizacije u smislu da se ovaj stari grb Kraljevstva Hrvatske i Dalmacije s 3 leopardove glave počinje odnositi isključivo na Dalmaciju. Hrvatska dobiva zasebni grb sa šahiranim poljima, dok Slavonija također postaje zaseban politički entitet odnosno na Hrvatsku i Dalmaciju i ona stječe grbovnicom kralja Vladislava s kunom između dviju rijeka. Međutim, ta kuna između dviju rijeka je zapravo onaj stari lav Arpadovića kojeg smo već upoznali na slavonskim Banovcima i prije na hrvatskim Frizaticama. Naravno, zašto je došlo do te promjene? Vjerojatno stoga što se taj novac koji se u srednjem vijeku plaćao
recimo na području